Dobar dan, ovo je Pravi ugao na Radio-televiziji Vojvodine. Ja sam Ljubica Gojgić. Do kraja nedelje trebalo bi da budu raspisani vanredni izbori, parlamentarni, a delimično i lokalni. Na njima će, već se zna, učestvovati dve velike liste. Jedna oko Srpske napredne stranke i druga koja okuplja opozicione partije, a izrasla je na protestima Srbija protiv nasilja. Nedoumica hoće li savet da se ujedine radi boljeg izbornog rezultata prihvatiti i stranke nacionalne orijentacije. Izgleda da se razrešava negativnim odgovorom. Intenzivni razgovori ovog vikenda sazvani na inicijativu nestranačkih ličnosti nisu dali rezultat. Jedan od inicijatora tog pokušaja stvaranja zajedničke liste desno orijentisanih partija bio je i današnji gost Pravog ugla Milo Lompar, profesor Filološkog fakulteta u Beogradu i čovek koji hoće, pokazuje entuzijazam, verovatno vas profesore mnogi pitaju zašto, da da neki doprinos političkom životu. Dakle, možete li da, hvala što ste došli na početku. Hvala na pozivu. Možete li na početku da vi objavite ovde da li je zaista, kako pišu mediji danas, taj sastanak koji je bio dugotrajan, završen bez dogovora, i verujete li da je to bio posljednji pokušaj ujedinjenja te, kako se naziva, desne opozicije? Tačno je da nije postignut sporazum o formiranju jedne liste nacionalne opozicije. Mogućnosti za taj sporazum su bile u prvom delu sastanka veće, u drugom delu manje, i možemo reći da, kako sad stvari stoje, do te liste neće ni doći. Taj razgovor ste inicirali vi i još nekoliko vaših kolega sa univerziteta, javnih ličnosti. Želeli ste da pokušate da privolite tih 4 ili 5 stranaka opozicije da prihvate taj savet. Ovih dana dosta o tome govore istraživači javnog mnjenja, da je bolje na ovim izborima u ovakvim okolnostima biti ujedinjen. Zašto vi smatrate da je to važno? To ima više slojeva. Prvi sloj je da sa stanovišta samih stranaka to im garantuje ulazak u Skupštinu. Dakle, stranke nacionalne koalicije će moći da dobiju svoje predstavnike u Skupštini. To, dakle, garantuje izvesnu sigurnost. Sa nacionalnog stanovišta veoma je važno da nijedan glas ne propadne od onih ljudi koji su odlučili da svoje poverenje poklone partijama koje imaju nacionalne ideje u svom aktivnom delovanju. Dakle, rizik je da ako neke partije ne pređu cenzus, ti glasovi odu najjače plasiranoj poziciji, a to bi u ovom slučaju bila Srpska napredna stranka. I sa opšte društvenog stanovišta, dakle šireg od nacionalnog, to odgovara jednoj mojoj takvoj ideji koju sam više puta iznosio, da izvesna kristalizacija dva pola, građanskog i nacionalnog, unutar same društvene svesti omogućava put ka jednoj vrsti pozitivne sinteze kao odgovoru na ovu negativnu sintezu koju Vučić-Brnabić režim ospoljava u našoj stvarnosti. Jer to je jedna negativna sinteza u kojoj dekorativni i retorički sadržaji nacionalne orijentacije u isto vreme bivaju spregnuti sa jednom vrstom potpuno neprikladne poslušnosti zapadnim, odnosno američkim činiocima, i ta sinteza neprekidno produkuje polarizaciju, to se zovu binarne opozicije, koja onemogućava društveni dogovor. A društvo koje nema elementarni dogovor o sebi, uz naravno neistovetnost, ali prosto kao što živimo zajedno, na neki način moramo da govorimo u jednom duhu i to pritom ja ne mislim na sebe lično, ja imam dosta godina i u nekom smislu to se prevashodno odnosi na ljude koji dolaze posle mene, jer mi imamo svoju predistoriju nesporazuma koja ide duboko u 90-te i ne treba ni očekivati da ćemo mi sad sebe lično tu prepoznati, ali to je jedini put da se društvo na neki način zasnuje u jednoj vrsti kompromisa. I samo da kažem to, kompromis, kaže Slobodan Jovanović, je suština politike, a on je u stvari, kaže, jedna vrsta ugovora i on vredi samo ako stranke koje ga prave nemaju nameru da jedna drugu prevare. Vi govorite, vi ste o stanju unutar ovog bloka kome ste i svojim ličnim angažmanom pokušali da bili obećali da pomognete. Ne znam, do kraja emisije nadam se da ćete reći kako stvari stoje sada. Osvrćući se na to kako stvari stoje među tim liderima i strankama, rekli ste da ima mnogo laži i da ono što vidite ne razlikuje se mnogo od onoga što kritikujemo kod vlasti. Pa toga ima i na strani građanske opozicije i nacionalne opozicije, jer je Vučić-Brnabić režim napravio nešto što Hanna Arendt precizno naziva sistemom organizovanog laganja. Dakle, i u ovom sektoru, ako biste postavili pitanje zašto ne idete zajedno, jedan akter vam kaže zbog drugog. Pitate drugog, on kaže zbog trećeg. Pitate trećeg, on kaže zbog četvrtog. I sada vi se nalazite u potpunom zamešateljstvu puta i vi jednostavno ne možete da prepoznate suštinski razlog. Ali vi prepoznate laž. Da, svakako, jer ti svi odgovori koje dobijate međusobno nisu saglasni. Zašto se ne govori istina? Zato što, po mom mišljenju, nema arbitra. Nacionalna opozicija nema kao građanska opozicija vidno učešće stranog, odnosno američkog činioca u svom konstituisanju. Ona ima ono što je inače u srpskoj politici tradicionalno, to je izrazita fiksiranost za vlast. Vlast kao cilj svakog angažmana i u isto vreme vlast kao učesnik u konstituisanju nacionalne svesti. Ta dvoguba veza je vrlo vidna u srpskoj istoriji i ona pokazuje da je vlast regulativni princip artikulacije nacionalnog poimanja sveta. E to je, znate, pošto je vlast promenljiva, vlasti nisu uvek iste, onda se vi suočavate sa različitim odgovorima koje dobijate. Ali vi ste im rekli da će teško i do vlasti pojedinačno i rascepkani, to pokazuje istraživanje javnog mnjenja, mada prema nekim istraživanjima i pojedinačno više opcija može da pređe cenzus. Može da pređe cenzus, na primjer, ovo su istraživanje Nove srpske političke misli, Dveri i Zavetnici prelaze taj cenzus, pa onda i Novi DSS i POKS također prelaze cenzus, pa onda preko cenzusa bi mogli da budu i Narodna stranka Vuka Jeremića i Dosta je bilo Saše Radulovića. Da li je to uverenje da će i sami preći cenzus ovdje igralo neku ulogu da se odluče na to da ne moraju da idu zajedno? Moguće, ali onda moramo da vidimo što je u agendi nacionalne orijentacije. Vi govorite o tome da treba odbiti francusko-nemački plan, vi govorite o tome da nacionalna ideja nije dobro zastupana kod vladajućeg režima, vi govorite o tome da nacionalna ideja traži izvesnu žrtvu, a obračunavate procente kojima ćete vi ući u Skupštinu. Dakle, onda treba reći da se te stranke prevashodno zastupaju stranačku, a ne nacionalnu ideju. Znate, ne možete vi pozivati narod na žrtvu, ne možete pozivati na žrtvu čitavu jedan skup pojmova i značenja, a da u isto vreme krajnje sebično računate isključivo svoj stranački interes. To je vrlo protivrečno sa stanovišta, pazite, sa stanovišta agende, onoga što vi prizivate, jer to što vi prizivate i ljudima koji vam daju glasove. To je vrlo jedan rizičan put i koji na kraju pokazuje da je stranački interes jači od nacionalnog. Ja se ne znam, to ne mogu da kažem, ali za mene će biti veoma negativno iznenađenje ukoliko ljudi koji nisu članovi stranaka pristanu da budu njihovi zaštitni znakovi, jer oni na neki način treba da predstave, ja bi ih podržao, dakle, nacionalnu opoziciju u njenoj celovitosti, da pokušaju da formulišu jedan novi pol. To ste bili vi. Vi ste bili pominjani kao neko... Mi imamo istaknutu kandidaturu profesora Beogradskog univerziteta Ratka Ristića sa te strane za gradonačelnika. Imamo vaš angažman, nedavno ste govorili na skupu Narodne stranke, profesor Miloš Ković angažovan u ovom savezu Dveri i Zavetnici. Šta će sada biti sa tim angažmanom? Evo, mogu vas da pitam. Ima izvesne razlike. Ja sam podržao uvek i u prošlosti one stranke koje bi zastupali ideje koje su bliske moje osnovnoj političkoj ideji koju javno zastupam preko 30 godina. To je ideja liberalnog nacionalizma ili nacionalnog liberalizma, kako god hoćete, koja ima svoje teorijsko obrazloženje u knjigama koje sad ovdje ne bih trebalo da podrobno objašnjavam. Ali ja nikad nisam bio kandidat, niti bih bio kandidat. Ja sam čovjek koji to nikad nije pristao, zato što ja smatram da intelektualci treba da svoju životnu korist, a to znači novac i prihode i učinak, ostvare svojom profesijom. I ja to tako radim u svom poslu, dakle držim časove bez prekida punih 34 godine i tu ne bih ništa menjao. Dakle, poenta je u tome da ovu vrstu angažmana ja ne bih prihvatio kao neki aktivizam, što ne znači da drugi ljudi to ne treba da urade. Mi nismo isti, niti biti za nacionalnu orijentaciju znači biti u svemu isti. Ne, ljudi se razlikuju, imaju različit temperament, a osim toga i mlađi su od mene. To nije beznačajno u okviru životnih angažmana. Ali posle tog sastanka, posle tog petočasovnog sastanka, što je informacija koja je došla do medija, da li ste se razočarali, da li su se razočarali vaši poznanici, pominjali smo Ratka Ristića, Miloša Kovića, Matiju Bečkovića, svi ste bili, ako nismo dobili krivu informaciju, svi ste bili angažovani da se toj grupi predstavnika 4 političke partije objasni, da ih ubedite da je bolje da se ta lista ujedini. Kolega Ristić nije bio prisutan, Matija Bečković i Miloš Ković jesu, mi smo bili istoga mišljenja. Ne znam kako su oni to doživjeli. Ja nisam bio razočaran zato što sam ja više ili manje predviđao takav ishod. Ja smatram da je taj ishod bio očekivan i nešto od toga se moglo nazreti u intervju koji sam dao Beti, ali znate, uzaludnost jednog čina vas ipak ne sprečava da taj čin obavite pa i da se angažujete. Meni je jako važno da ispunite svoju dužnost, dakle, ja smatram da to bolje, a ljudi koji vode stranke imaju i svoju autonomiju, ne treba ih osuđivati, oni su prosto dali takvu procenu, pa u redu, tako će biti. Ono što je ovdje bitno jeste da ja ne znam da li će kolege koje su pominjane nastaviti svoj angažman, dakle, u tom smislu morate njih da pitate. Ovdje je prošle nedelje gost bio Miloš Jovanović, lider Nove demokratske stranke Srbije, i praktično ono što je on tada govorio je preraslo u nešto što je dokument koji je bio ponuđen juče na potpisivanje kao neka baza stvaranja te zajedničke liste. To je da nema saradnje sa vlastima ni na jednom nivou i da postoji mogućnost saradnje sa opozicionim partijama, pre svega partijama sa ove proevropske liste po tehničkim pitanjima. Ovdje je on govorio o tome da veliko neslaganje po pitanju francusko-nemačkog plana, statusa Kosova, treba ostaviti na stranu na period od pola godine, u tom periodu konsolidovati državu, osloboditi medije, ojačati koliko se može institucije i organizovati neke nove izbore vrlo brzo na kojima bi se na dnevni red stavila ova velika i nacionalna pitanja. Možete li vi da kažete kako vidite tu ideju i zašto je ona odbijena? To je usvojeno. To je usvojeno... Na početku. Da. Dva predloga. Jedan je dao Miloš Jovanović, drugi je dao Vuk Jeremić. Onda je bila diskusija, išlo je nekoliko puta diskusije različitih vrsta i na kraju je to postignuto kao saglasnost. Dakle, ti zahtevi su u čak i još nekim pojedinostima usvojeni. Šta je onda, kako je došlo do raspada? Predstavnik zavetnika je na neki način stavio jednu vrstu rezerve, posle koje je potpisivanje tog, parafiranje tog preliminarnog dogovora postalo nemoguće. Znači, to je suština. Oni su procenili da njihovim interesima, shvatanjima, idejama to tako postavljeno ne odgovara i onda je ta dosta osetljiva žica na kojoj je postignuta neka saglasnost jednostavno pukla. A kako, profesore, da razumemo ako pregovara 4 plus 1, 1 je dosta je bilo? Ne, nije bilo dosta je bilo. Oni nisu prisutni, ali kažem +1 jer dosta je bilo figurira sada u nekakvim dogovorima najavljivanom savezu sa Narodnom strankom. Ali da kažemo, predstavnici 4 stranke razgovaraju. To je u stvari koalicija Nove demokratske stranke i Pokreta, Dveri zavetnici i Narodna stranka. Sad oni razgovaraju, svi se slože osim zavetnika. Pa bi čovek rekao nekom logikom, dobro, onda se pravi lista od ove većine koja je za sporazum, a zavetnici ostaju sami. Međutim, kod nas se to ne događa. Pa to je ovo što sam malo pre objasnio. 1 kaže 2, 2 kaže 3, 3 kaže 4, a 4 kaže neću 1. Kako ćete vidjeti? Dakle, praktično 1 je formalno odbio, a bilo je više spremnih da odbiju na sljedećem nekom. Nije bilo spremnosti, to je legitimno, politički dozvoljeno, vidjet ćemo da li je bilo korisno. Govori se ovdje o tome, pošto se spremamo za raspisivanje tih izbora, u nekim analizama se kaže da li će ovi izbori biti izjašnjavanje građana o velikom nacionalnom pitanju, o francusko-nemačkom planu, ili ovi izbori treba baš da ne budu izjašnjavanje o francusko-nemačkom planu, treba da budu izbori gdje će se građani pozvati da se izjasne o obrazovanju, naročito posle tragedije u školi Ribnikar, o stanju u zdravstvu, o slobodi medija, o reformi društva, jačanju institucija. Kako vi vidite predstojeći 17. decembra? Ovi izbori su potpuno nepotrebni i besmisleni. To je vrlo jasno. Kome su potrebni ovi izbori? Skupština je legitimna, stranke su unutar Skupštine. Kome su potrebni izbori? Oni mogu biti potrebni samo Vučić-Brnabić režimu, zato što on mora da ima osnažen legitimitet pred ustupke koje je već vrlo odrešito rečeno da će morati u narednom periodu da učini, a oni se tiču teritorijalnog integriteta i kršenja Ustava. Dakle, mi se nalazimo u jednoj situaciji koja je, po mom mišljenju, situacija pritajenog državnog udara, da imamo predsjednika države koji pregovara bez ikakvih ovlašćenja, koji otvoreno kaže da neće da saopšti o čemu pregovara, kao da je u pitanju neka njegova privatna aktivnost, a posljedice su veoma dalekosežne jer njegova reč ima obavezujući karakter i kao usmena saglasnost, što smo vidjeli u vezi sa Ohridskim sporazumom, gdje je prvo rečeno da je to usmena saglasnost, a onda je rečeno da je to nepromenljiva obaveza. Dakle, izbori su besmisleni, ali će se održati zato što je potrebno da se ojača legitimnost režima za ono što sledi. S druge strane, postoji podudarnost ciljeva građanske opozicije u prostoru spoljne politike, dakle francusko-nemačkog plana i režima, i u tom smislu je postojanje snažne grupe nacionalne opozicije trebalo da bude neka vrsta uravnoteživanja političkog spektra. Do toga nije došlo, kao što mislim da je čitav proces tako postavljen da u stvari ide u pravcu koji sam naznačio. Do koje mere ste sigurni da, vi kažete, postoji podudaranje u viđenju spoljne politike između vlasti i ove najjače opozicione grupe? Ovdje kada gostuju, kada postavljamo ta pitanja, nije to tako eksplicitna podrška francusko-nemačkom planu, naročito ne svih. E sad, budući da znamo da i kad se ide na jednoj listi, obično se odmah sutradan kaže imat ćemo posebne poslaničke klubove koji više nisu obavezani da glasaju zajedno. Otkud bojazan da će posle ovih izbora, čak i sa lošijim izbornim rezultatom Srpske napredne stranke, koji se predviđa bar u nekoliko procenata, biti ojačana ova pozicija pregovaračka u dijalogu sa Prištinom? Pa pokazat će se da je ona najjača grupacija, a samim tim dobit će legitimnost za sve prethodne činove koje je izvela, a to je dakle od Vašingtonskog sporazuma preko Ohridskog sporazuma, to je čitav niz postupaka koji će biti autorizovani naknadno u uslovima medijske blokade koja je izuzetno velika, u uslovima čak povremenog medijskog terora nad pojedinim ličnostima i grupacijama, u neregulisanim biračkim spiskovima koji, dakle, ostaju da lebde kao neizvesnost, u ovome što čitamo da se sele određeni ljudi na određene nove lokacije po svojim mestima prebivališta. Dakle, imate potpuno neuređen sistem, nemate nuždu da idete na izbore, a opozicione partije idu na izbore. Po mom mišljenju, to može biti samo vođeno dvama razlozima. Prvi razlog je njihova uskostranačka svest da će tu nešto sada biti bolje po njih, mada nisam siguran da je ona presudna, nego jedan uticaj stranih, odnosno američkih činilaca na to da se ambijent učini što lakšim, da se sprovedu naumi vezano za Kosovo i Metohiju, pogotovo ako uzmete u obzir ove najnovije objave Evropske unije. Šta je utemeljenje da se tvrdi, da se govori o tom uticaju stranog faktora na formiranje lista, na to da li će i stranog, dakle uticaj s polja na formiranje lista, s polja, kad kažem, i domaći neki faktori i strani faktori utiču navodno na to kako se sastavljaju liste. Strani faktor se više vezuje za tu proevropsku listu, a vlast se više vezuje za ovu listu desnice. Pa iskustvo. Istorijsko iskustvo je takvo da se mešanje stranih činioca pokazuje vidljivim. Dakle, to je nešto što u protekle 20 i nešto godina smo više puta vidjeli. To naravno ne može biti vidljivo u naumu, u ostvarenju, ali može biti vidljivo u posljedicama. A s druge strane, slabost kulture kao sistema odnosa kojim se to iskustvo suzbija. Ne treba tu biti posebno originalan. Sve male zemlje i mali narodi, ali ajde da ostanemo na nivou država, trpe izvestan pritisak. To nije nešto novo, to gledamo u raznim ambijentima. eto, relativno skoro je bilo, kad je Cipras bio u Grčkoj, pa videli ste taj uticaj, to se moglo maltene golim okom prepoznati. Dakle, sve zemlje trpe taj uticaj, ali ima kultura koje su otpornije, dakle, umeju da ga prerade, da ga ublaže, da ga neutrališu. To je nešto što se vežba dugi... Za našu ne mislite da je takva. Vi kažete da se ovde radi o trci za izbor kolonijalnog namestnika. Jeste. Jeste, tačno. Ko će biti u narednom periodu kolonijalni namestnik? To je jedina trka koja se ovde vodi i ona na neki način deluje... Ali učestvuju svi ili samo jedna, dve liste, isključujući desnu? U nacionalne liste nema, tako da ona ne može da učestvuje u trci, pošto nema... Ali pojedinačno partije, da. Ali to je beznačajno. Njihov uticaj je beznačajno. Smisao je u sljedećem. Imaćete građansku opoziciju, i imat ćete to da će režimske stranke sebe predstavljati kao nacionalne stranke. Time će se stvoriti ambijent da su nacionalne stranke učinile sve ustupke vezano za državni suverenitet i teritorijalni integritet. Dakle, to je jedino što je vidljivo. Kad bi postojao vidljiv, snažan pol nacionalne opozicije, onda bi se ova lažna legitimacija režimskih stranaka prilično jasno videla. Jer šta je suština? Suština je politike režima, to je politika lažnog radikalizma. To su velike ideje, velike izjave, velike objave, a sitni računi i koristi koji se ispod njih realizuju. E sad, kad vi sklonite ovu treću liniju, imate ove dve stranke gde građanska opozicija kaže nas interesuju pitanja unutrašnjeg uređenja, pitanja spoljno-političkog približavanja zapadnoj formaciji. Sad, to možemo različito imenovati kako kad, od koje do koje prilike, a u kontekstu na to režim tobože se tome protivi, on razvija jednu veliku ornamentiku, razvija velike tako ukrase svog retoričkog postojanja, a u stvari gura u pravcu upravo onoga što traži građanska opozicija. Ako biste uzeli i gledali proteklih 10 godina, vidjeli biste da je režim sve učinio što je od njega traženo sa strane građanske opozicije, ne tom dinamikom, ne tom brzinom, ali je sve učinio. Prema tome, to je suština te politike. Postojanje snažnog bloka nacionalne opozicije bi doveo režim u neugodnu situaciju zato što se režim nalazi u napetoj situaciji u odnosu na sopstvene birače. On mora na neki način da igra ovu pomalo mutnu igru da bi njegovi birači imali, ako ni pred kim, ono pred samim sobom alibi zašto podržavaju tu politiku, koju onda režim servisira ovim kreditnim novcem i tako dalje. U izjavi koji ste u osvit ovog neuspelog pokušaja ujedinjenja na desnici dali kolegama iz agencije Beta, vi ste bili vrlo precizni i jasni da smatrate da je uzrok cepanja, 10-godišnjeg cepkanja nacionalne opozicije vlast, odnosno lider doskorašnji Srpske napredne stranke. Je li to važi i za ovu 2023? Da, apsolutno. To je sistematski uticaj na nacionalnu stranu političkog spektra, zato što ona ima većinu glasača, a posebno zato što većina glasača njegove stranke dolazi odatle i jedino čime se on sistematski bavi jeste ta vrsta mrvljenja, žigosanja, na razne načine obezvređivanja ili korumpiranja. Znate, ovaj režim ima, za razliku od onog prethodnog režima koju je predstavlja Demokratska stranka prevashodno, ima razuđeniju paletu dejstava. Oni su imali prilično jednosmernu paletu dejstava i zato su na kraju izgubili izbore. Ovde, međutim, je razuđenija paleta dejstava, ima od koruptivnih mehanizama, a korupcija ima raznih. Nisu sve korupcije novčane, neke su statusne, neke su na drugi način vidljive, preko čitavog niza mehanizama do krajnje represivnih mehanizama, hapšenja ljudi i tako dalje. Profesor Lompar, kad se govori o stranom uticaju, obično se u kontekstu izbora, najčešće sam ovdje slušala da je to uticaj zapada, pominjan je, neki kažu i bez sopstvenih baš tolikih zasluga često američki ambasador. Šta je sa uticajem druge strane? Šta je sa uticajem, ima li ruskog uticaja koji tobože sprečava zavetnike ili Dveri da prihvate predlog Miloša Jovanovića da u slučaju potreba je očigledna, sarađuju i sa proevropskom opozicijom. To se navodno nekome također ne dopada i zato taj otpor toj saradnji. Pa, u intervju koji ste pomenuli ja sam rekao da režim postoji na prećutnoj saglasnosti svih činilaca, kako građanskih koji se podudaraju spoljno-političkom, tako nacionalne opozicije koja se neće ujediniti u jaku formaciju, kao i stranim činjenicima, i rekao sam vrlo precizno kako zapadnim, tako i ruskim. Nema sumnje da ruska politika podržava režim, da postoje izvesna nezadovoljstva, tu i tamo možemo naslutiti, ali u principu ipak je ruski predsjednik odlikovao predsjednika Srbije ordenom Aleksandra Nevskog, što ima svoju propagandnu i drugu težinu. Prema tome, ruska politika prevashodni ulog, po mom mišljenju, svog uticaja stavlja na aktuelnu političku orijentaciju koja je na vlasti. A kako se to prelama na desni blok? Pa prelama se tako što su birači i nacionalno orijentisani u principu rusofilski raspoloženi. Oni u principu sleduju tradicionalni smer srpske politike koja jednim bitnim delom ide ruskim političkim uticajem, a pogotovo u okviru ovih ovako dramatičnih događaja u svetu gde podrhtava tle na raznim tačkama zemaljskog šara. Dakle, to je nešto što ima svoju rezonancu, ali treba ipak uzeti u obzir da za razliku od zapadne, odnosno američke politike, ruska politika ne komunicira sa partijama koje su u opoziciji. To je njeno deklarativno svojstvo i ona tek kad uđe u napet odnos sa režimom, ona onda eventualno može nešto na tu stranu učiniti, i to izvlačim zaključak iz njenog ponašanja u Crnoj Gori, gdje ona je bila vrlo kooperativna sa režimom Mila Đukanovića i u prostoru referenduma i u prostoru postreferendumskom. Dakle, ruska politika u principu prati vladajuću strukturu kod nas. Je li ruska politika razbila potencijalnu listu? Ne. Mislim da nije. Mislim da je tu reč prevashodno o izvjesnom razilaženju koje će imati svojih negativnih posljedica. Jer, znate, kad dođe do kraha nacionalne politike, kad on postane vidljiv, znači nacionalna politika je krahirala, to je jasno, ostaju tako neka ostrvca i neki glasovi koji više remete opšte saglasje. Dakle, kad dođe do kraha nacionalne politike, onda će odjednom početi jedan omiljeni igrokaz ko je za to kriv. Pa krivi su oni koji su ovih 10 godina podržavali Vučić-Brnabić režim. Neka vide šta su pisali, kad su pisali, kako su istupali. Oni su krivi, nema niko drugi da bude kriv. Autor ste te kovanice Vučić-Brnabić režim. Ne znam da li bi vam bila zahvalna Ana Brnabić što je tu umećete. Zašto obično se govori o režimu koji oličava jedna ličnost, ne dve? Ja mislim da je struktura ove politike simulakrum. Simulakrum počiva na dva protivrečna sadržaja. Ime Vučić obeležava nacionalnu orijentaciju koja je proistekla iz Srpske radikalne stranke. Ime Brnabić obeležava službenika USAID-a koji je postao najduži premijer u istoriji Srbije i koji oličava zapadni, odnosno američki uticaj. Dakle, spoj nacionalne i zapadne političke orijentacije stvara ovu vladu. Da se sa polja politike prebacimo na nešto što je polje obrazovanja, mada ostaje i polje politike. Predajete više decenija na Filološkom fakultetu Univerziteta u Beogradu. Ovih dana se velika prašina, veliko interesovanje javnosti izaziva imenovanje članova saveta saveta fakulteta. Vašem fakultetu dodeljeni su Dragoslav Bokan, Ivona Jevtić. Ivona Jevtić, članica Srpske napredne stranke, doduše diplomirala na fakultetu filološkom, to piše u njenoj biografiji, direktorka Muzeja Nikole Tesle. Dragoslav Bokan diplomirao na Fakultetu dramskih umetnosti. Kakvo je raspoloženje na fakultetu? Smatra se, studenti su sastavili peticiju, smatraju da je ovo nedopustiv novi dokaz uticaja politike na univerzitet, a posebno sporna ličnost Dragoslava Bokana zbog cele karijere i same ličnosti budućeg člana. Pa ne znam kakvo je raspoloženje na fakultetu, jer na posljednjoj sednici naučno-nastavnog veća nisam bio koja je organizovana. Koliko sam ja video, jedan tekst je napisao jedan kolega sa fakulteta. Međutim, ja sam... Predlažući da nijedan profesor više ne bi trebalo da predaje na fakultetu dok se ova stvar ne razjasni i anulira. Ali prethodno bi morali da odgovorimo na pitanje da li je on podržao listu Aleksandar Vučić zato što volimo Beograd 2018. godine. Ako je to tako i ako je on tu listu podržao, kakvog značaja ima njegovo protivljenje nekome koga ta lista postavlja 5 godina posle toga? Mislim da moramo da izađemo iz horizonta organizovanog laganja i licemerja. Dajte, ako hoćete da budete protiv režima, budite tamo gde vas to košta, gde ćete dobiti ukrasnu televizijsku emisiju o sebi, kao neki, poput mene. A ne da budete tamo gde vam se to čini da treba da se dogodi. Također, to je pitanje za dekana. Znate, dekan ima dobre odnose sa predsjednikom vlade, sam kaže tako nešto, prema tome neka oni se odrede prema tome, a ne svaki put, znate, kad nešto treba da se dogodi, onda bi nekako to mogao da uradi neko drugi. Ja sam, da se izađe iz licemernog okvira, ja sam bio jedini profesor Filološkog fakulteta koji se protivio kad je poluilegalno Stoltenberg održao predavanje na Filološkom fakultetu. Nijedan drugi profesor nije bio i ja nisam tražio nikoga, niko da ne dolazi, da ne drži časove. To je individualna stvar, ja sam bio protiv toga i to je nešto što čovjek treba da radi. Uvijek morate raditi u svoje ime, pa kad vas bude dovoljno možda će se nešto biti bolje. Hvala što ste govorili za Pravi ugao. Milo Lompar, profesor Filološkog fakulteta Univerziteta u Beogradu. Ostanite uz RTV, vidimo se ponovno sutra u 17:20.